Dobrodošli svi na današnju nacionalnu inforadionicu u sklopu Enercom Facility-a. Drago mi je da vas vidim, u malom smo broju. To bi mogli pripisati tome da je Hrvatska na prošlom pozivu imala izuzetno dobar uspjeh. Odabrano je iz Hrvatske bilo 6 korisnika, pa nas je i na prvoj inforadionici bilo više nego danas. Moje ime je Valerija Vrček-Habazin iz RGS-a. Danas je ovdje sa mnom i kolegica Martina Krizmanić i cilj ove današnje radionice je da vam predstavimo Enercom Facility kao inicijativu te ovaj drugi poziv koji je objavljen u sklopu Enercom Facility-a. Ovaj slajd možemo preskočiti jer u malom smo broju. Predlažem samo da pitanja možete paralelno kako ću ja održati prezentaciju, prezentirati, možete u paraleli ostavljati pitanja u sekciji Q&A, a na kraju ćemo ostaviti prostor i vremena da i usmeno prođemo kroz vaša pitanja. Na Enercom Facility ispred RGE radimo ja, radi kolegica Slavica Robić i kolegica Martina Krizmanić koja je danas s nama. Za one koji možda ne znaju, a vjerujem da ste svi ovdje već i upoznati, RGEA je jedna od najuspješnijih energetskih agencija prepoznata diljem Europe. Osnovale su je 4 županije, to su Grad Zagreb, Zagrebačka, Krapinsko-zagorska te Karlovačka županija, a mi u pravilu radimo kao izvršna agencija na pripremi i provedbi projekata iz područja energije i klime. Tu su projekti od energetske obnove, učinkovite javne rasvjete, solarnih elektrana do raznih pametnih i digitalnih rješenja. Upravo je to i kontekst iz kojeg dolazimo kao nacionalni stručnjaci na Enercom Facility-u, znači ne samo teorijski, već i s konkretnim iskustvom na terenu. Za početak, što je uopće Enercom Facility? To je europska inicijativa koja pruža direktnu podršku energetskim zajednicama. Cilj Enercom Facility-a je podržati najmanje 140 takvih zajednica diljem Europe u izradi i provedbi kvalitetnog poslovnog plana. Enercom Facility je financiran iz sredstava Europske unije u sklopu programa LIFE s ciljem osnaživanja i podrške razvoju energetskih zajednica diljem Europe. Kroz ovu inicijativu, već sam spomenula, ukupno će se podržati 140 energetskih zajednica, a u ovom drugom pozivu, kroz prvi poziv je financirane su 73 energetske zajednice, kroz ovaj drugi poziv biti će financirana 71 energetska zajednica. To je izuzetno važno jer energetske zajednice često imaju veliku volju, imaju interes, ali imaju vrlo mali kapital, pa upravo tu i nastaje taj problem. Kao što vjerojatno sami znate iz prve ruke, energetske zajednice se osim tog financijskog aspekta prepreke s kojim se suočavaju se i s nekim drugim preprekama. Mnoge od njih ne znaju, znači to su često i ljudski i neki tehnički i stručni resursi, mnoge ne znaju kojim uopće mehanizmima financiranja mogu pristupiti ili možda i ne ispunjavaju pragove ulaganja koje traže veći programi poput ELENE ili InvestEU-a. To znači da su sitnije zajednice, a često su upravo one najvažnije za lokalni razvoj, što je prepoznato u sklopu ove inicijative Enercom Facility-a. I Enercom Facility je tu upravo da premosti taj jaz. Enercom Facility se bazira i na iskustvima već 3 ranije uspješno provedena projekta, kao što su EUCF, u sklopu kojeg je i razvijen ovakav financijski mehanizam, ili European Energy Communities Repository, koji je skupio i sažeo iskustva postojećih energetskih zajednica diljem Europske unije. A s obzirom na svjesnost da se energetske zajednice danas suočavaju s velikim preprekama, ovim projektom se olakšava
upravo energetskim zajednicama, pogotovo onima koje su u nastajanju pa imaju određenu prednost u ukupnom zbroju bodova. Korisnici će kroz Enercom Facility dobiti financijsku podršku koja je namijenjena razvoju poslovnog plana. Svi korisnici će između ostalog sudjelovati u programu jačanja kapaciteta koji je namijenjen opremanju potrebnim znanjima i vještinama za razvoj poslovnog plana. Taj program je obavezan za korisnike i on u pravilu uključuje niz online modula učenja i treninga koji su usmjereni na ubrzanje izrade i provedbe poslovnih planova. Ukupno 45.000 eura je namijenjeno izradi poslovnog plana, a korisnici će uz taj dio same izrade poslovnog plana i konzultantske usluge koje će koristiti u sklopu prijave morati procijeniti iznos potreban za provedbu tog plana i uključiti i vlastita sredstva za realizaciju projekta energetske zajednice. Ideja je zapravo da taj poslovni plan bude svojevrsni most između inicijalne ideje i konkretnih ulaganja koja slijede. Što se tiče same prihvatljivosti, program je otvoren za energetske zajednice iz svih država članica Europske unije, ali tu su i Island, Ukrajina, Moldavija i Sjeverna Makedonija. Hrvatska je naravno prihvatljiva zemlja, a što je posebno relevantno, ona je između ostalog svrstana i u takozvanu kategoriju low uptake zemalja, što znači da prijavitelji iz naše države samim time imaju i veće šanse za prolaz, ali o tome ću reći detaljnije malo kasnije. Ovdje je sad dan pregled rezultata prvog poziva koji je bio otvoren 2025. godine u periodu između lipnja i rujna. Od ukupno 691 prijavu koliko je zaprimljeno na prvom pozivu, odobreno je 73 korisnika koji dolaze iz 23 europske države. Oni broje više od 8.000 članova i koriste 12 različitih tehnologija. Ovdje se vidi i podjela korisnika iz high uptake i low uptake zemalja. Iz high uptake zemalja stopa odabira bila je tek 8%, dok je za low uptake zemlje poput nas Hrvatske bila 19%, dakle gotovo dvostruka šansa. Kao što sam već rekla, Hrvatska nije prošla loše, zapravo smo bili vrlo uspješni na prvom pozivu i odabrano je 6 energetskih zajednica iz Hrvatske koje su dobile bespovratna sredstva u sklopu prvog poziva, a tu su ZES Sunce, DVD Špičkovina, Zajednica Sjevernog Jadrana, Udruga građana Zeleni Prelog i 2 nove zajednice, jedna iz Našica te Srce Jadrana. Ovo sam već spomenula, znači 73 energetske zajednice su bile odabrane u sklopu tog prvog poziva. Iza samog projekta inicijative Enercom Facility stoji snažan konzorcij koji pokriva u pravilu sve od koordinacije i evaluacije prijava pa do programa jačanja kapaciteta i općenito platforme projekta. Posebno bih istaknula i mrežu od 29 nacionalnih stručnjaka koji djeluju kao most između europske razine i lokalnih zajednica. Mi smo zapravo, mi Regea smo u toj mreži i takozvani glas Hrvatske. Znači mi smo zapravo provedbena tijela na nacionalnoj razini i tu smo da pomognemo pojednostaviti cjelokupan proces prijave prijaviteljima s našeg područja. Također djelujemo i kao kontaktna točka i podrška prijaviteljima, te smo otvoreni za sva pitanja i pomoć koju ćete imati tijekom vaših prijava. Bitno je samo razjasniti još dodatno tu ulogu nas nacionalnih stručnjaka, u ovom slučaju nas Regee, jer to često dovodi do zabune.
mi smo tu da promoviramo poziv na nacionalnoj razini i pružamo podršku prijaviteljima u postupku prijave. Također, mi provodimo i provjeru izvodivosti projektnih prijedloga kako bismo osigurali da predložena rješenja prijavitelja s našeg područja imaju smisla u našem zakonodavnom smislu. Ono što mi ne radimo jest pisanje projektnih prijedloga umjesto vas, niti odlučivanje o tome tko će biti odabran. Evaluacija je isključivo u rukama neovisnih evaluatora s europske razine, a mi smo tu da vam pomognemo da date sve od sebe u prijavi. Znači, mi ne odlučujemo o rezultatima. Ako se pitate zašto bi se vaša zajednica uopće prijavila, ovdje stoji i razlog na ovom slajdu. Prijavom možete ostvariti 45.000 eura financijske podrške, možete dobiti pregled nacionalnog zakonodavnog okvira, informacije o mogućnostima daljnjeg financiranja, pristup primjerima dobre prakse iz cijele Europe, te nove vještine kroz program izgradnje kapaciteta. I da ne zanemarimo, također možete dobiti prepoznatljivost na europskoj razini, a za mnoge zajednice upravo je taj dio često i neprocjenjiv. A sada najvažnija vijest za danas. Prvi poziv je bio otvoren, kao što sam rekla, od lipnja do rujna 2025. A drugi poziv je otvoren 5. svibnja, a rok za prijavu je 5. srpnja do 17 sati. Znači ne do 23 sata kao u slučaju prošlog poziva, ovaj put je to do 17 sati. To znači da imate malo manje od 2 mjeseca pred sobom. I naravno da se svaka minuta računa jer izrada dobre prijave svakako i zahtijeva vremena. Kao što sam spomenula, odabirom u sklopu Enercon Facility-a ostvarujete 45.000 eura koja se namjenski koriste za izradu kvalitetnog i provedivog poslovnog plana. Također smo već prošli, u prvom pozivu bilo ukupno podržano 73 energetske zajednice, u ovom pozivu će ukupno biti podržana 71 energetska zajednica, a u sklopu ovog poziva ukupni proračun iznosi 3.195.000 eura. Sad, ovo je ono što je jako bitno za prijavitelje s našeg područja. Kako bi se osiguralo da su pravedni uvjeti za sve prijavitelje, za sve zemlje iz koje dolaze prijavitelji. Zemlje su podijeljene na takozvane high uptake i low uptake countries, pri čemu su high uptake one koje već imaju dobro razvijen zakonodavni okvir za energetske zajednice, pa je samim time i očekivano da će iz tih država doći vjerojatno više prijava i one će se međusobno natjecati. Low uptake countries su one gdje zakonodavni okvir još nije toliko jasan i energetske zajednice možda i u praksi nisu u potpunosti izvedive. I Hrvatska se našla u ovoj kategoriji low uptake countries zemalja zajedno s navedenima ovdje, da ih sad ne nabrajam, a to u praksi znači da se osigurao taj mehanizam ravnopravnih mogućnosti koji osigurava da zajednice iz ovih zemalja imaju proporcionalno veće šanse za odabir. Također, u ovom pozivu ima još jedan novitet što nije bilo primijenjeno u prošlom pozivu, a to je da s obzirom da je bilo zemalja iz kojih nije odabran bio niti jedan jedini korisnik, dogovoreno je da će se u ovom pozivu financirati minimalno jedna prijava iz svake od zemalja koje su prihvatljive na ovom pozivu. Samim time i naši korisnici, prijavitelji imaju veću šansu jer se sad između ostalog natječu među sobom i jedna prijava će minimalno proći.
Nakon samog poziva koji smo rekli je otvoren od 5. svibnja, slijedi faza evaluacije koja će trajati od zatvaranja poziva, odnosno od srpnja do listopada. Objava rezultata očekuje se u listopadu. Potpis ugovora će biti unutar 2 mjeseca, to je vjerojatno već do kraja studenog, a zatim kreće izrada poslovnog plana te sudjelovanje u programu jačanja kapaciteta. Rok za izradu poslovnog plana je 6 mjeseci od potpisa ugovora. Također, nakon predaje poslovnog plana slijedi i takozvani monitoring, odnosno praćenje izvršenja poslovnog plana, za što će biti dani obrasci od strane Enercon Facility-a. Ovdje je sad ukratko tablično navedeno. Da bi se uopće mogli prijaviti, bitno je da se registrirate na platformi na stranici Enercon Facility-a, ondje ćete moći napraviti svoj username i prvi korak u prijavi je svima takozvani eligibility self-check, jer htjeli su osigurati da se prijavljuju samo oni koji ispunjavaju uvjete sukladno EU direktivama, EU zakonodavstvo. Bitno je i napomenuti da će evaluatori kasnije naravno i provjeriti informacije koje su dane u eligibility self-checku. Za sva pitanja u tom periodu možete se obratiti nama. Nakon zatvaranja poziva, spomenula sam, traje evaluacija i onaj čija će prijava biti odabrana će dobiti e-mail i rok je bio po prošlom pozivu 2 tjedna da pošalje potrebne podatke za izradu ugovora. Što se tiče samog plaćanja, to je bilo vrlo često pitanje u sklopu prošlog poziva. Prvih 50% se plaća odmah na početku, po samom potpisu ugovora. Ta isplata ide u pravilu u roku od 30 dana. Nakon toga korisnici imaju 6 mjeseci za razvoj poslovnog plana i taj poslovni plan će morati podnijeti preko iste platforme na koje su se prijavljivali. Nakon toga taj poslovni plan nakon predaje ide u fazu takozvane validacije, a korisnici u toj fazi mogu biti pozvani da dostave i određene dodatne podatke. Što se tiče samog poslovnog plana, ovdje su navedeni najbitniji elementi poslovnog plana. Taj poslovni plan nije samo financijska projekcija, već bi trebao biti sveobuhvatan dokument koji pokriva financijsku analizu, tehničku analizu, analizu tržišta, ali naravno društveni aspekt i uključivost zajednice te pravni aspekt. Važno je znati da Enercon Facility osigurava predložak poslovnog plana koji trebate koristiti, a taj predložak poslovnog plana se nalazi na stranicama Enercon Facility-a, a bit će vam dostupan i na ovoj prezentaciji klikom na ovaj link koji vas vodi na web stranicu Enercon Facility-a. Kao što sam spomenula, kriteriji prihvatljivosti su vidljivi unutar provjere prihvatljivosti, onog self-eligibility-a, koja je dostupna na web stranici. To nije samo obrazac na kojem trebate navesti da ili ne, već sadrži konkretna pitanja za svaki od uvjeta koji se u ovom pozivu gleda i on na kraju će utvrditi vašu usklađenost s EU zakonodavstvom. Bitno je da ne morate već sad biti energetska zajednica, već možete biti postojeće pravno tijelo koje se želi baviti aktivnostima energetskih zajednica, ali isto tako je bitno da sukladno europskom i nacionalnom zakonodavstvu omogući to vaše pravno tijelo funkcioniranje energetske zajednice u praksi. Bitno je također spomenuti da je sredstva koje možete dobiti u sklopu Enercon Facility-a, nadam se da ćete ih dobiti,
moraju biti namjensko korištena. Znači za izradu poslovnog plana. Ona ne smiju uključivati proračun vaših nekih nadolazećih aktivnosti koje se odnose na fazu implementacije. Znači samo za izradu poslovnog plana. Ovo je isto jedan bitan slajd jer vam daje informacije o sustavu ocjenjivanja. Sustav se temelji na 4 područja ocjenjivanja. Sukupno 25 mogućih bodova. Da biste prošli, trebate imati minimalno 15 bodova, ali opet nije dovoljno samo skupiti tih 15 bodova, već svako od ovih područja ima i neki minimalni prag koji morate prijeći. Ako padnete ispod tog praga u jednom od 4 područja, prijava ne prolazi dalje bez obzira na ovaj ukupan zbroj bodova na kraju. Ovo prvo područje, aktivnost zajednice i spremnost, nosi ukupno 5 bodova. Ovdje se gleda je li ovo vaš prvi energetski projekt. Ako je, automatski dobivate i više bodova. Kakva vam je upravljačka struktura? Jesu li jasno opisane uloge, odgovornosti i iskustvo tima koji će izrađivati poslovni plan? Znači, ukratko, tko konkretno radi što i ima li iskustva za to? Ovo drugo područje se odnosi na viziju projekta. Ovdje možete ostvariti do 6 bodova, a minimalno koliko trebate ostvariti su 4 boda. Ovdje evaluatori žele vidjeti je li vaš projekt pionirski u lokalnom kontekstu, odnosno rješava li vaš projekt konkretne potrebe vaše zajednice i ima li potencijal za širenje i replikaciju u drugim sredinama. Dakle, ne samo što radite, nego zašto je to važno baš tamo gdje ste vi. Ovo treće područje koje se odnosi na usklađenost i uvjerljivost je možda i najteže jer nosi 9 bodova, a traži se minimum od 6 bodova. Ovo je zapravo srž prijave jer se gleda predloženo tehničko rješenje i tehnologija, jasnoća i realnost plana korištenja resursa, planirani iznos ulaganja i način financiranja, očekivani učinci, ušteda energije, proizvodnja iz obnovljivih izvora energije, smanjenje emisija CO2, ali i strategija uključivanja dionika te provedbeni plan. Ovo četvrto područje se odnosi na utjecaj na lokalnu zajednicu. Ovdje možete ostvariti do 5 bodova, minimalno koliko trebate ostvariti su 3 boda. Fokus je na tome planirate li reinvestirati ekonomske koristi u dugoročni razvoj zajednice i koliko je vaš model uključiv, posebno prema ranjivim skupinama i raznolikosti članova vaše zajednice. Ono što svakako savjetujemo prijaviteljima jest da ne podcjenjuju ovo treće područje jer ono donosi najviše bodova, ali isto tako nemojte zanemariti niti ostala 3 područja. Jer svaki opet od tih područja bitno je ostvariti u svakom od tih područja bitno je ostvariti ovaj minimalni broj bodova za prolaz. Također zapamtite da su kratki i jasni odgovori uvijek bolji i oni će pobijediti one dugačke i nestrukturirane odgovore. Evaluatori pregledavaju, vidjeli ste iz rezultata prvog poziva gdje je bilo prijavljeno skoro 700-tinjak prijava, pregledavaju 100 prijava te bit će vam jako zahvalni na kraju krajeva na toj jasnoći. Ovdje je sad navedeno top 10 najčešćih pogreška u sklopu prvog poziva, budući da imamo privilegiju biti uključeni u proces i vidjeti što se događa. Mogu vam reći da smo iz prvog poziva naučili dosta. Neusklađenost s EU definicijama energetskih zajednica je u pravilu automatska diskvalifikacija.
nejasan ili nevažeći dokaz o postojanju pravnog tijela, pisanje dijelova prijave na nacionalnom jeziku, što je bilo vidljivo iz rezultata i tijekom evaluacije prijava iz prvog poziva, nekorištenje točnih predložaka osiguranih od strane Enercon Facility-a, planiranje korištenja bespovratnih sredstva izvan predviđenog opsega aktivnosti. Znači, rekli smo, sredstva su isključivo namijenjena izradi poslovnog plana, nikako ne kupnji opreme. Zatim, nedostatak jasnog opisa projekta, nedovoljno informacija u samom prijavnom obrascu i određene nedorečenosti, slaba povezanost između potreba zajednice, predloženih aktivnosti i očekivanih ušteda, nedovoljno iskazana inovativnost projekta, to je sad onaj pionirski pothvat koji sam objasnila na prijašnjem slajdu, koji se gleda sad, poseban je naglasak u sklopu drugog poziva na taj dio, te dugački i nefokusirani odgovori koji na kraju i zamagljuju bit prijave. Znači, kratko i jasno će uvijek pobijediti. Svi korisni dokumenti, uputstvo za prijavitelje, potrebni predlošci, sekcija Frequently Asked Questions su dostupni na službenoj stranici projekta energycommunitiesfacility.eu. U tekstu poziva su navedeni svi kriteriji i rokovi. U ovom priručniku za prijavitelje je detaljno objašnjeno što se traži, a dostupan je unutar njega i prijavni obrazac gdje se može vidjeti što je traženo od prijavitelja, jer je to i prvi korak u samoj prijavi, ta provjera prihvatljivosti. Također, pitanja i odgovori, tu su popisana sva pitanja koja su do sad korisnici imali, a ovo je živi dokument i on se nastavlja updateati, pa svakako pozivamo i vas da nam se obratite ili na službeni helpdesk koji možete naći na stranici Enercon Facility-a ili meni na moj mail, a mi ćemo se potruditi odgovoriti vam u što kraćem roku. Nekad postoje pitanja na koje mi nacionalni stručnjaci nemamo odgovor i takva pitanja mi uvrštavamo u naš interni dokument s pitanjima koji dalje idu prema evaluatorima i koordinatorima. Prijava je vrlo jednostavna. Na stranici Enercon Facility-a ima ta podstranica Apply. Na vrhu stranice ćete imati mogućnost kliknuti na taj dio i izraditi svoj korisnički račun koji je prvi korak u prijavi. Svakako uvijek provjeravajte i spam folder za potvrdu maila i aktivaciju korisničkog računa, pošto nekad mailovi znaju završiti i na krivim mjestima u našem mail inboxu. Kao što sam spomenula, na stranici je dostupan ovaj helpdesk, tu se mogu postaviti sva pitanja vezana uz neke tehničke poteškoće, ako zapnete možda u izradi korisničkog računa, ali naravno i nama nacionalnim stručnjacima se također možete javiti vezano za sva pitanja koja ćete imati. Posjetite i stranicu projekta, kao i stranice na društvenim mrežama Enercon Facility-a. Prijavite se svakako i na newsletter, ondje ćete pravovremeno dobivati sve informacije vezane za inicijativu i za poziv. Prije nego krenemo na vaša pitanja, htjela bih vam još skrenuti pozornost na još nekoliko EU programa koji su relevantni za energetske zajednice i koji idu ruku pod ruku s Enercon Facility-em, jer podrška koja postoji, znači, nije samo ova koju možete dobiti u sklopu Enercon Facility-a, pa je jednako tako korisno znati koje druge oblike podrške možete koristiti.
Europska komisija je nedavno pokrenula ovaj takozvani Citizen Energy Advisory Hub koji je, kako su nama predstavili, svojevrsni Enercomov brat blizanac, samo je s drugačijim fokusom. Enercom daje bespovratna sredstva za izradu poslovnog plana, dok se ovdje nudi besplatna tehnička pomoć gdje možete ostvariti određene dane konzultacije s odabranim stručnjacima koji su prilagođeni točno potrebama vaše zajednice. Takva podrška može uključiti financijska savjetovanja, tehničko planiranje, pravni i regulatorni okvir, uključivanje dionika te također programe jačanja kapaciteta. Program je namijenjen energetskim zajednicama, ali također i malim poduzećima, udrugama, građanskim drugim inicijativama. Dakle, kriteriji su širi nego kod Enercom Facility-a. Drugi poziv za Citizen Energy Advisory Hub će biti objavljen sad u rujnu 2026. godine. Postavilo se i pitanje na EU inforadionici. Može li ista energetska zajednica biti korisnik i Enercom Facility-a i Citizen Energy Advisory Hub-a? Zapravo je odgovor i da i ne. Ukoliko ne prijavljujete istu aktivnost, znači ne može vam se u sklopu, ako ste već korisnik Enercom Facility-a ili dobijete sredstva na Enercom Facility-u za izradu poslovnog plana, onda taj poslovni plan i aktivnosti predviđene poslovnim planom ne mogu biti podržane u sklopu Citizen Energy Advisory Hub-a. Znači morala bi biti neka druga aktivnost i neki drugi projekt u pitanju. Također, program koji vrijedi spomenuti je i ovaj takozvani Homegrown Energy. To je akcija u okviru sporazuma gradonačelnika za 2026. godinu. Ona je prvenstveno usmjerena na osnaživanje općina i gradova da predvode prelazak na obnovljive izvore energije, upravo kroz energetske zajednice i vlastitu lokalnu proizvodnju. Ako ste u kontaktu sa svojom lokalnom samoupravom ili ako ste i sami lokalna samouprava, jedinica lokalne samouprave, ovo je program koji bi vas mogao zanimati. U sklopu ovog programa u nadolazećim tjednima kreće i serija webinara, pa ovdje su sad i navedena 4 webinara 28.5., 4. lipnja, 18. lipnja i 25. lipnja. Oni će se odvijati između 10 i 12 sati, slobodan je pristup, pa dapače, ako ste zainteresirani da se prijavite i da pratite ove webinare. Znači vidimo i sami, nije to samo Enercom Facility, postoji cijeli ekosustav europske podrške za energetske zajednice koji se gradi, iako je Enercom Facility jedan dio te slagalice, nije i jedini, tako da iskoristite sve što vam je na raspolaganju. Hvala vam na pažnji.